Mostar će ovog vikenda biti središte bosansko-hercegovačkog rukometa. Završnica nikad zanimljivijeg Kupa Bosne i Hercegovine bit će odigrana 3. i 4. juna. Utakmice polufinala na rasporedu su u subotu 3. juna. Hrvatski rukometni klub Zrinski, rukometni klub Borac 3. juni. U direktnom prijenosu na Face televiziji od 17 sati. Rukometni klub Izviđač, rukometni klub Maglaj 3. juni. Snimak ove utakmice bit će prikazan u programu Face televizije od 22 sata. Ko će osvojiti kup Bosne i Hercegovine? Finalni susret igra se u nedjelju od 20 sati uz direktan TV prijenos, ekskluzivno samo na Face televiziji. Gledaj domaće, gledaj najbolje, gledaj Face.